I dok očekujemo vijesti o zamrzavanju gradnje Pelješkog mosta, otočani se pitaju hoće li država stati s financiranjem kapitalnih projekata na našim otocima. U proteklih 6 godina, otkad postoji Zakon o otocima i Uprava za otočni priobalni razvoj, mnogo je toga napravljeno. U proračunu su naravno već smanjena i sredstva za otoke, no u vladi tvrde da će svi projekti biti dovršeni, niti jedan nije ukinut. Snimat će se i dalje ovakvi kadrovi rezanja vrpce, kao neki dan u obnovljenom i proširenom trajektnom pristaništu Porozina na otoku Cresu, no bit će ih manje. Svjesni su toga otočani uvijek željni što boljih veza s kopnom. Investicijski zamah u proteklih 6 godina na otocima je obnovio 60 luka, kupljeno je 10 trajekata, 14 katamarana. Samo prošle godine je 1.680.000.000 kuna, to je zadnje izvješće Zakona o otocima. Ukupno u ovih 6 godina preko 9 milijardi. Mi se nadamo da će ova godina biti blizu i preko milijarde. Dakle, sredstva za otoke su smanjena. Dobra vijest je ipak, bar tako tvrde u resornom ministarstvu, da je na otocima ostvareno 80% projekata temeljne infrastrukture, pa se i mogao očekivati manji proračun. Otoci Cres i Mali Lošinj dobili su obnovljene trajektne luke u Porozini i Meragu. Velika je želja dovršiti magistralnu prometnicu D100. Stoga ja očekujem da će kao i brodske linije trajekti, ali što je najbitnije, dakle ceste i pristaništa i dalje ići u investicijske cikluse. Ulaganje u najveće otoke, poput ovih kvarnerskih, najbrža je povratna investicija. Nikad nije sve stalo i neće stati, jer ovo je ulaganje u zapravo prihod ove županije, u prihod Hrvatske u turizam. Ako se od ičega Hrvatska može izvlačiti iz krize tamo turističkog prometa, takva i takve investicije su one koje vraćaju natrag uloženo. U Malom Lošinju nova osnovna škola sagrađena je za 1000 učenika. Nađe li država i dalje novac za kapitalne investicije, otočani svoju budućnost vide na otocima.